božićno vrijeme diljem Hrvatskog Zagorja, Zaprešićkog kraja, pa možemo reći čak i u Rimu su postavljene jaslice koje je postavila jedna naša udruga. Ovdje se znači radi o udruzi prijatelja hrvatskih božićnih jaslica koja je osnovana davne 2004. godine. Osnovao ju je pokojni profesor Josip Barlek i eto udruga radi već punih 18 godina. Napunili smo ove godine 18 godina, punoljetni smo. Ove godine kako sam ja postao predsjednik u ožujku, a profesor Barlek je preminuo u tom ožujku, znači 5 dana razlika kad sam ja preuzeo, kad je on preminuo. Svi su članovi rekli da je to i neki znak da je jednostavno profesor čekao nasljednika jer je već bio star, bolestan i jednostavno više nije imao snage, pogotovo kako je došla korona, tu su jednostavno se ova događanja koja se odvijaju u božićno vrijeme malo zaustavljena. 2 godine je bila pauza udruge, ali eto ove godine 2022. ovog Božića ja kao novi predsjednik organizirao sam 6 izložbi u Hrvatskoj, ono kako ste rekli, diljem Zagorja i Zaprešićkog kraja. I imamo izložbu u Vatikanu na Trgu Svetog Petra, 100 presepi, 100 jaslica svijeta i 3 jaslica iz udruge su otišle i predstavljaju Hrvatsku na izložbi u Vatikanu. Jaslice su zapravo vrlo zanimljiv motiv u umjetnosti, u tom izražaju. Postoji slike, skulpturice, male, velike. Pa ovako, evo ovdje danas u Zaboku gdje smo se našli, možemo vidjeti da imamo jako puno slika, jer znači imam članove koji su aktivni slikari, koji slikaju. Oni nisu možda obrazovani slikari, ali jednostavno imaju taj talent i prikazali su scenu Isusovog rođenja na platu, na staklu, na pleksiglasu. Ima negdje, kako ste rekli, nekakvih malih jaslica koje su opet nastale od keramike, od raznih materijala. Možete vidjeti apsolutno razne materijale, dosta korišteno i prirodnih materijala. Evo, jaslice su definitivno zanimljive i ono što moram reći, svaki član je kreativan na svoj način i svako od naš članova i izraditelja jaslica ima neku svoju viziju, ali jednostavno ta slika koju imate dan prije ili prije neka i napravite neke jaslice, sasvim drukčije od jaslica koja nastanu u određenom momentu, to znam i po sebi, aktivno izrađujem jaslice 30 godina i ni jedna jaslica ne mogu napraviti kopiju, scenu. Ja najviše radim scenu, ja koristim kupljene figurice u svojim jaslicama jer jednostavno zbog opsega posla kojeg imam i poslovno i privatno i konstantno, jednostavno mi je prekratak dan, kako znam reći, i onda ja uglavnom se baziram na scenu, radim taj scenski prikaz, onda tu komponiram figurice koje mi dolaze iz Italije. Koliko inače je vremena potrebno za jaslice? Pa gledajte, sat vremena, ono kako ja znam reći, neki put vam treba pola sata za neke jaslice, neki put vam treba 16 sati. Ono, evo recimo ja, najmanje jaslice koje imam, 9 puta 5 cm, drvenu škatulicu, za nju mi treba 16 sati jer na njoj radim i pozlatu i ornamente. Jaslice su, znači te škatulice su bazirane na barok, inspiraciju sam pronašao u našem dvorcu u Gornjoj Bistri, dvorac Oršić koji je trenutno specijalna bolnica za dječje bolesti i jednostavno za, evo, za taj mali rat minijaturu mi treba 16 sati, dok mi za neke malo veće jaslice, ne znam, od pol kvadrata treba pola sata. Ovisi nam sve o tome kako ste si zamislili kakve jaslice jednostavno hoćete u tom momentu napraviti. Što se tiče samih tih jaslica, koje su zapravo najmanje, a koje su najveće? Evo ono kaj moram reći, a s druge strane mi je jako žao, da je nedavno preminuo i naš član Stjepan Kulfa, koji izrađivao te minijature u drvu rezbarije i to su prekrasne jaslice. I ono kako ja opet mogu reći s druge strane, izrazito sam ponosan jer su jedne Stjepanove jaslice trenutno na izložbi u Rimu, a s druge strane, evo, njega više nažalost nema. Bez obzira na njegovu bolest koja je tu bila prisutna, kao što i znamo, on je isto naš Zagorec, tu je s ovog kraja. Nas dva smo se ovo ljeto dopisivali i čuli nekoliko puta. Jednostavno, kad čujete tu ljubav prema jaslicama, te njegove riječi, njegove poruke, jednostavno se naježite. Koliko je zapravo on, kad pogledate s druge strane, i fizički bio nemoćan i sve, ali opet koliko je imao ljubav prema tim jaslicama, s koliko ljubavi izrađivao tu svaku figuricu koja je minijaturna, kao što ćemo moći gledatelji vidjeti na snimci. Ono kad moram reći, jako mi je žao da je otišao, jer svaki član kad mi umre, jednostavno prerano ode, jer još uvijek on u snazi izraditi jaslice, tako da s te strane
jednostavno nema, kako da kažem, nema prepreke koja vas priječi u izradi jaslica. Mislim, evo ja ovo ljeto kako isto izrađujem sam jaslice, bez obzira na tempo, na raspored i sve, nastala su neka djela koja su relativno brzo nastala i dosta su već ostala zapažena u javnosti i među članovima, svi mi vele kako si pao na tu ideju, kako ti to došlo, ali jednostavno došlo kad sam počeo slagati, bez vizija, bez slika, ono, primam od materijala kada imam i napravim jaslice. Gdje su sve postavljene jaslice? Znači ovog prosinca, početkom prosinca, postavljene su izložbe jaslica u galeriji grada Krapine, u knjižnici, gradskoj knjižnici grada Zaboka, osnovnoj školi Marija Gorica, udruzi Ivana Perkovca u Šenkovcu, odnosno općini Brdovec, u vršilnici grada Zaprešića u suradnji sa turističkom zajednicom grada Zaprešića i u općinskoj knjižnici općine Bistra. I ona najbitnija za udrugu na kojoj smo prisutni svake godine, to je ona izložba u Vatikanu, 100 presepi ili 100 jaslica svijeta, tako da smo i na svjetskoj sceni prisutni. Možda još nekoliko riječi o samoj toj izložbi u Vatikanu. Kako zapravo doći među 100 najljepših jaslica svijeta? Pa ono kaj moram reći, znači ovo je 40. godina kako se održava izložba jaslica u Vatikanu. Papinsko vijeće za evangelizaciju crkve, znači organizira izložbu. Svake godine se moraju prijaviti radovi. Ja sam prijavio nekoliko radova članova udruge, s tim da je Papinsko vijeće izabralo one najbolje radove, odnosno njima najzanimljivije, gdje se ne preklapa i gdje jednostavno nema nekakvih kopija bivših jaslica. Ono što moram reći da je Hrvatska zastupljena već dugi niz na toj izložbi i da je jednostavno organizatorima je velika čast i zadovoljstvo da hrvatske jaslice mogu biti izložene u Vatikanu, a s druge strane tu imamo i veliku potporu s jedne strane našeg ministarstva kulture i medija, ali i veleposlanstva pri Svetoj stolici. Svi su oni istaknuli koliko to zapravo bitno, jer kažu, među 100 jaslica svijeta, gdje znači sva kršćanska zemlja izlažu svoje radove, je relativno teško uopće doći. Kaže, a vi ste došli sa trojim jaslicama, možda su one ove godine nešto manje, ali ono kako ja znam reći, možda bolje da su troje manje nego jedne velike.